Bok! Dobrodošli u još jednu emisiju Male školske lige. Jeste nam dobro? Ako niste, sigurni smo da će vas priča o našim ovotjednim domaćinima raspoložiti. A tko su oni, pogledajte u nastavku. Bili smo u osnovnoj školi Ivana Cankara, poznali lutkare, glumce, plesače, sportaše i još puno, puno pametnih klinaca. Odigrana je i druga ovogodišnja utakmica McDonald's Kupa. Donosimo vam priču o lutkarskom kazalištu Stribor. Kao i svaka škola, tako i osnovna škola Ivana Cankara ima puno sekcija. Međutim, po nečem su ipak posebni. Oni su jedina škola u Hrvatskoj koja ima vlastito lutkarsko kazalište, a njihovi učenici sudjeluju i u međunarodnim projektima. S njima će nas upoznati naše novinarke Ivana Vodanović i Željka Vrbanac. Osnovna škola Ivana Cankara, nazvana po slovenskom pjesniku, smjestila se u zapadnom dijelu grada Zagreba. U ovim klupama sjedi 456 učenika, od kojih je čak 100 dječaka više nego djevojčica. Svi se oni vode pod sloganom Škola sa srcem. Mi smo škola sa srcem, ono što mi često kažemo je škola s dušom. Zašto škola sa srcem? Jer želimo da naša djeca u ovoj školi se osjećaju ugodno, da pronađu sve što ih zanima ovdje u školi, nudimo mnoge sekcije, i da se zajedno družimo, da radimo na obrazovnom sustavu i da djecu danas sutra, znači, izgradimo u odrasle ljude koji će danas sutra uspjeti. To im je pošlo i za rukom. Tako su iz ove škole izašla i neka danas poznata imena. Gospodin Davor Meštović, televizijski voditelj. Zatim Zlatan Zuhrić, poznat kao Zuhra. Mirjana Mijurec, naša glumica. Glazbenik Darko Domitrović. Zatim imamo komičara gospodina Denisa Bašića. Imamo opernu pjevačicu Klasiju Modrušan. Imamo književnika Hrvoja Šalkovića. Evo ga, vjerujem da je bilo još, ali nadam se da ostali koga nismo napomenuli neće se uvrijediti. Pa kad je Zuhra išao u školu, onda je bilo puno više učenika nego danas, ali? Tako je. Tada je škola brojala negdje oko 700 učenika, a evo danas imamo 456. Ovo je jedina osnovna škola koja ima vlastito lutkarsko kazalište, a njihovi učenici sudjeluju i na međunarodnim projektima. Osnovna škola Ivana Cankara već treću godinu sudjeluje s osnovnom školom Ivana Cankarija iz Vrhnike u programu dviju škola koje nose ime Ivana Cankara. Do suradnje je došlo na naš zahtjev, kontaktirali smo školu i krenuli u uspješnu suradnju. Prije tri godine mi smo s učenicima bili gosti u Vrhniki, odigrali smo utakmicu, upoznali školu i učitelje. Prošle su godine oni bili kod nas jer je naša škola slavila 55 godina od osnutka, a ove godine naša debatna skupina odlazi i naši novinari odlaze u Vrhniku i tamo će sudjelovati, imat će jednu debatu koja će biti na engleskom jeziku i sigurno ćemo dogovoriti i suradnju za godine koje su pred nama. To nije jedini projekt u kojem sudjeluje ova škola. Uključili su se i u međunarodni projekt Comenius. Prošli tjedan su kod nas bili predstavnici tih 8 europskih škola, gotovo 30 učitelja koji su došli odraditi još jednu etapu tog projekta, a tema projekta je tradicija. U školi imamo oformljen Comenius razred u koji se javilo 70 učenika raznih uzrasta koji onda zajedno s profesorima iz Comenius tima, to je 9 profesora, koji vode te učenike i zajedno s njima obrađuju teme. Jedna od tih učenica je Mihaela. Ona je stupila u kontakt sa školom iz Italije. Na tom programu razgovaramo putem e-maila i ostalih nekih uređaja. Razgovaramo s ljudima iz druge zemlje. U mojoj grupi gdje se ja dopisujem putem e-maila razgovaramo sa Italijanima.
i na primjer šaljemo si božićne čestitke za Božić i tako. Naša teza je Facebook ne poboljšava kvalitetu života i kriterij nam je zaštita pojedinca jer je Facebook štetan za pojedinca. Naša točka, odnosno argument je prividna komunikacija, odnosno to je život u nerealnom svijetu i komunikacija u nerealnom svijetu. To nije prava komunikacija jer nema onih 80% govora tijelom, odnosno neverbalnom komunikacijom, to su geste, izrazi lica, mimika. Ova žustra rasprava naziva se debata, a ovi dečki cure su članovi debatnog kluba. A ako ne znate što je debata, mi smo vam je odlučili približiti i upoznati vas s njom. Pa debata je jedna argumentirana rasprava između dvije ekipe. Jedna ekipa je afirmacijska, ona se zalaže za postavljenu tezu, a druga ekipa je negacijska koja pokušava osporiti tu tezu. Pa recimo, ovo što ste sad vidjeli, današnja teza nam je bila da Facebook poboljšava kvalitetu života. I sad afirmacija treba potvrditi da je to stvarno tako, a negacija treba dokazati zašto Facebook ne poboljšava kvalitetu života. U debati sudjeluje 6 govornika, 3 afirmacijska i 3 negacijska. Svaki govornik ima svoju ulogu, svoje vrijeme govorenja i svoj zadatak. S tim da u svakoj debati postoje i 4 unakrsna ispitivanja gdje afirmacijski član ispituje negacijskog, a onda poslije negacijski ispituje afirmacijskog člana. Debata u Hrvatskoj baš nije raširena, pa otkuda onda ideja? Debata u Hrvatskoj osnovnoj školi, ja mislim, postoji jedno 12 godina i u biti počela u srednjoj školi i onda nekoliko nas profesora na jednom tom ljetnom debatnom kampu pokušalo prilagoditi tu srednjoškolsku debatu, a to je Karl Popper debata, u osnovnom školi. Malo smo to pojednostavnili. Ali na kraju smo sad shvatili nakon niza godina rada da osnovnoškolci isto mogu koji srednjoškolci raditi tu Karl Popper debatu. Tako da se ona radi već sigurno jedno 12 godina, a od 2004. Županijska natjecanja su pod Agencijom za odgoj i obrazovanje. Osim same debate, zanimalo nas je da li ona članovima debatnog kluba pomaže u razvoju. Prvenstveno ono što ja mislim da je važno, da djeca jedan problem sagledaju sa dvije strane. Jer svi mi o nekom problemu ili o nekom pitanju imamo svoj stav. A tijekom debate oni moraju naći argumente i za svoj stav i protiv njega. Odnosno naći dobre stvari i za ono za što se ne slažu. Tako da sam ja često put vidjela da djeca u toku debate dok radimo na tim kejsevima, slučajevima, da mijenjaju svoja mišljenja. To je jedna dobra stvar. Druga stvar je da mogu argumentirano govoriti o nekoj temi. Treća stvar je da mogu promišljati o nekim važnim pitanjima, jer uglavnom u debati se uvijek govori o nekim tezama koje su kontroverzne u društvu. Suci odlučuju pobjednika, ali i najboljeg govornika. Znači, postoji sudac. Jedan sudac, a na nekim višim razinama natjecanjima, kao što je četvrtfinale, polufinale ili finale, onda ima i više sudaca, 3, 5, 7, 9. Uvijek je neparni broj sudaca i onda suci odluče koja ekipa je bila bolje, koja ekipa pobjedila. Govornici dobivaju svoje bodove za svoju prezentaciju, za govorenje i onda na kraju svakog natjecanja se proglasi i najbolji govornici. Teme za debatu su teme iz stvarnog života. Pa obično teme dolaze sa prošlih županijskih natjecanja ili školskih ili državnih, a profesorica im naravno to nam kaže dok vježbamo, a na natjecanjima dolaze iz državnog debatskog kluba. A koje su to najčešće teme na natjecanjima? Pa ove aktualne teme tipa zdravstveni odgoj, pušenje na javnim mjestima, kao što je rekla profesorica, lektira je opravdana i slično. Pomaže mi u smjeru govora, bolje se izražavam, vokabular mi je veći, uglavnom govorne vještine su poboljšane. Kao što ste vidjeli, debata im ide jako dobro. Zasigurno su ostvarili dobre rezultate na natjecanjima. Jednom godišnje su županijska natjecanja, znači odemo na županijsko, prije godinu ili dve je ekipa bila na državnom, prošle godine jedna naša govornica koja sad nije trenutno ovdje, bila je druga govornica u kategoriji 7. razreda i Klara je bila koja četvrta. Da, Klara je bila četvrta. A ne znam, nadam se ove godine ima dosta sad mladih tu članova 7. razreda, pa se nadam da ćemo možda doći do državnog. Učenici ove škole su i humanitarci, a djeluju u karitativnoj grupi pod vodstvom vjeroučiteljice Mihaele Bubaš. Karitativna grupa pomaže učenicima da razviju svijest o potrebitima.
Dobar dan, mi smo karitativna grupa osnovne škole Ivana Cankara. Ja sam Dominik Ruhek iz 8. razreda. Ovo tu je moja prijateljica i kolegica. Ana Popac. Ovo je Andreja Malek. Do sada su radili na mnogobrojnim humanitarnim akcijama. Do sada smo sudjelovali u mnogim humanitarnim udrugama. Kap Dobrote, Marijini obroci. Ovaj projekt Marijini obroci išao je i izvan naše države, daleko u Afriku, u Malaviju. Djeca koja nemaju pribor za školu, mi onda šaljemo ruksake koji su ispunjeni školskim priborom, na primjer gumicama, pernicama, škarama i tako. Skupili smo više od 115 ruksaka. Prošle godine imali smo susret sa paterom Cvekom koji nas je potaknuo na to. On je osnivač udruge Kap Dobrote i skupljamo hranu i higijenske potrepštine dva puta godišnje. Iako karitativna udruga ima stalne članove, svi učenici sudjeluju u projektima. Kako kad, ovisi naravno od smjenama, ali uvijek nas je negdje 20-ak, ali uvijek kad se nađe neki dobrovoljni rad, onda se cijela škola angažira za to. Za kraj priče o ovim divnim humanitarcima poslušajmo i njihov moto. Neka hladnoće i neka kiše, ali uvijek ću činiti ono malo više. O svim ovim učenicima i njihovim uspjesima pišu novinari školskog časopisa Cankarevac. Školski list je rad učenika cijele škole i predstavlja ono što se u školi radi. Bilo da su to literarni radovi, bilo da su to uspjesi naših učenika na natjecanjima, događanja u školi. Evo, to je kao neka vrsta godišnjaka. Želimo im puno uspjeha na Lidranu. Druga utakmica McDonald's kupa odigrana je u dvorani osnovne škole Ivana Cankara. Obje ekipe imali su istog trenera, a podijeljeni su bili u crvene i plave. Tko je bio bolji, pogledajte u nastavku. Dobar dan, dobrodošli na još jednu utakmicu McDonald's kupa. Molim jedan pljesak za početak za vas, što ste se svi lijepo okupili. Ja danas imam svoju suvoditeljicu sa sobom, njeno ime je Hana. Molim jedan pljesak za Hanu, da se i ona opusti malo. Najbolje da mi odmah krenemo sa predstavljanjem ekipa. Nakon što smo predstavili ekipe, poslušajmo himnu škole i govor ravnateljice osnovne škole Ivana Cankara. Pozdravljam vas, dragi učenici, dragi gosti, i pozdravljam McDonald's Cup koji se evo održava ove godine kod nas u školi. Mislim da smo svi ponosni i vjerujem da svi s nestrpljenjem očekujemo košarkašku utakmicu, zato nećemo puno odugovlačiti. Sretno! Prije početka utakmice zabavio nas je mali zbor osnovne škole Ivana Cankara s pjesmom Kad si sretan, te mali plesači. Kad si sretan, kad si napun, kad si napun, kad si sretan, kad si napun, kad si napun, kad si sretan, kad si napun, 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 kad si
početak je prve četvrtine. Plavi uzimaju loptu, kreću u napad i faul koš za Katalenića koji promašuje slobodno bacanje, no njegov tim je i dalje u napadu, no ne zadugo. Sudac sudi korake. Koraci. Crveni kreću u napad i faul. Dva slobodna bacanja za Medveda koji pogađa samo jedanput. Prije time-outa rezultat je 6:3 za crvene. U pauzi nas zabavljaju male plesačice, mamine lutke. Crveni u napadu i Medved ubacuje za 2. Kraj prve četvrtine. Rezultat je 17:11 za crvene. Između četvrtina zabavljaju nas mali plesači na pjesmu Mi smo djeca vesela. Nakon vesele dječice vrijeme je za povratak na teren. Crvenima lopta bježi u aut što plavi opet iskorištavaju i ubacuju za 2. Nastavljamo s drugom četvrtinom. Plavi su opet u napadu, Buzjak i koš! U ovoj četvrtini vidjeli smo dominaciju plavih, a crveni cijelu četvrtinu nisu uspjeli niti jednom pogoditi koš, čime je rezultat na kraju druge četvrtine 32:17 za plave. Pustimo dečke da se malo odmore uz nastup rock'n'rolla. Prošlog puta predstavili smo vam rukomet, a ovoga puta ćemo vam predstaviti odbojku. U odbojci ovi elementi koje smo demonstrirali, koje su učenice demonstrirale, vršno odbijanje, donje odbijanje čekić, donji i gornji servis i tu je smeć koji danas nismo demonstrirali ili koji je vrlo bitan u odbojkaškoj igri. Kreću naravno s vršnim donjim odbijanjem, donjim servisom s obzirom da se počinje sa mini odbojkom u kojoj je osnovni servis donji servis. Ovo su učenice isključivo iz škole, znači, koje treniraju 2 godine, jer smo prije 2 godine pokrenuli grupu odbojke. Imamo samo 2 učenice koje su uključene u klub. Znači, ovo je isključivo školska ekipa. Pogodili ste. Nakon predstavljanja sporta slijedi naša nagradna igra. Ovoga puta natjecatelji su Leon Spajić i Donat Katalenić. Iako su obojica bila blizu pobjede, pobjedu ipak odnosi Leon. Još jedan za Leona! 2-2! Vratimo se mi utakmici. Nadamo se da su se dečki odmorili i da su spremni za treću četvrtinu. I krenulo je. Crveni imaju napad i ništa. Ovu četvrtinu obilježila je dobra igra crvenih i samo jedan ubačaj za plave. Rezultat treće četvrtine je 34:29 za plave. Prije zadnje četvrtine pogledajmo Bernardu i Marka koji će otplesati akrobatski rock'n'roll. Na početku četvrte četvrtine plavi kreću u napad i koš. 39:29, bravo dečki! Crveni kako bi smanjili razliku u koševima ubacuju za 3. Kraj. Rezultat utakmice je 45:32 za plave. Poslušajmo izjave igrača i trenera. Mi smo 15 godina vezani za Cibonu, pomladak Cibone Vučići, koji su
bolji, njih pošaljemo ono, posebno trenirati i imamo ono, dosta uspjeha. Ova generacija koja je izašla su bile jedno dvije godine, drugi i treći u Zagrebu od svih škola. A inače super što smo evo, uključeni u ovu ligu i nadamo se da ćemo dogurati što dalje. Medved i Alić, dok su oni igrali, uglavnom vode glavnu riječ, a ovo sedmi razredi, više malo dodavanja kolektivno, sve u svemu dobro. Pa utakmica je bila dobra, naime ova drugi mlađi su bolji od nas, mlađih pa nije krenuo po obrani, ne znaju igrati baš pa obranu i krenulo kako krenulo, to je dobro. Momčad je bila slabija od nas puno, mlađi su, mi smo stari pa smo iskusni i to je to. Jel treniraš negdje? U selekciji Cibone. Vidimo se za tjedan dana u novoj košarkaškoj utakmici. Škole koje smo do sada posjećivali imali su dramsku i lutkarsku grupu, ali nijedna nije imala vlastito kazalište. Osnovna škola Ivana Cankara po tome se razlikuje od ostalih. Njihovo lutkarsko kazalište Stribor gostovalo je u mnogim gradovima Lijepe naše, ali i šire. Odigrali su mnoge predstave, a nama su pokazali dio predstave Vesele pahuljice. Osnovna škola Ivana Cankara je jedina škola u Hrvatskoj koja ima lutkarski studio. A za nas su danas pripremili predstavu, pa pogledajmo ju. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Mi smo na pravom mjestu. Tražim lutkarski studio Stribor. Jeste, izvolite, ovo je lutkarsko kazalište Stribor. Izvolite. Lutkarsko kazalište Stribor postoje već 12 godina, te su do sada napravili mnoge predstave. Rade predstave za djecu, a dio predstave Vesele pahuljice izveli su pred drugim razredom. Dobar dan. Jeste vi već bili u ovom našem kazalištu? Da. Bravo, što smo gledali, tko zna, digni ruku. Wow, izvoli. Ježičak, a kako se zove predstava, ko je zapamtio? Ježičeva kućica. I, izvoli. I mala sirena. A pogledajmo, tu nam točno piše kako se predstava zvala. Ježeva kućica. Danas ćemo gledati predstavu vezanu uz blagdane. Vesele pahuljice. Pogledajmo. Snijeg je pao, drveće je bijelo, grude su bijele. Bićemo jako dobri što ćemo s ustima. Čk, čk, čk. Zatvorit, zaključat. Kako ćemo nagraditi glumce? Pljeskom. Da, čujem malo ja pljesak. Wow, izvrsno. Sada kada su dobili ovako lijepi pljesak podrške, vrijeme je da predstava počne. Ajme, kako je lijepo. Bjelina, jurim niz brijeg. Bravo! Pa, sanjujice, mi ćemo te malo podići, a ti budi spremna za veliki skok. Spremna? Spremna. Priprema. Pozor, sad, skači! Dobro, si dobro. Jesam. Nastavljamo igru. Kako ti se svidjela predstava? Super. I što ti to bilo najljepše? Kad se plesale male pahuljice. A o čemu se radilo u predstavi? Pa radilo se o pahuljicama koje su se jako volile igrati, volile su se spuštati niz brijeg, skrivača, a jedna pahuljica nije znala brojati, samo je pobrkala brojeve. Najviše mi se svidjelo u predstavi kad su se pahuljice spuštale niz brijeg. Jesi gledao još koju predstavu ovog kazališta? Jesam. Gledao sam Ježeva kućica. Je li bila isto ovako dobra? Je. Predstavom Vesele pahuljice nisu samo djeca oduševljena, već i profesori iz inozemstva koji su zbog jednog međunarodnog projekta posjetili njihovu školu. Tada su je izveli na engleskom jeziku. Sa predstavama gostuju u gradovima diljem Hrvatske, a s njom su prešli i granice Lijepe naše. Često sudjeluju u humanitarnim akcijama. Idemo u razne krajeve gdje djeca nemaju priliku vidjeti tako lijepe i bogate predstave. Idemo i u hrvatske neke gradove, ali smo išli i izvan granice i bili smo prošle godine i u Gradišću među gradišćanskim Hrvatima. Ove godine smo bili i u Gospiću i bili smo i u Sarajevu.
S ovom predstavom ste bili u Bosni, u Sarajevu. Kako je bilo? Kako je publika prihvatila? Pa publika je bila oduševljena. Bili smo u jednom malom selu gdje djeca nisu imala prilike vidjeti tako lijepe, bogate lutkarske predstave i bili su zbilja oduševljeni i nagradili nas jednim velikim pljeskom. Tko izrađuje lutke? Znači, lutke izrađuje lutkarica Dunja Njemčić, a scenografiju je radila učiteljica nižih razreda Viktorija Nevistić. Koliko si dugo članica ove lutkarske skupine i što te privuklo? Pa znači od 6. razreda, pa ne znam, pa zanimljivo mi je to među svom tom djecom i tako. Putovali smo izvan granice, bili smo znači i unutar Hrvatske, gdje god smo bili uvijek su veliki aplauze poslije predstave i tako. Reci mi što je važno kod ovakve neke predstave, pretpostavljam glas. Pa da, važno je biti glasan ukoliko nemamo nikakvu, znači, mikrofon ili tako nešto. Važno je biti koncentriran na predstavu i ne misliti da će biti loše, znači imati povjerenje u sebe i ostale lutkare. Ovim izvrsnim lutkarima i glumcima želimo još puno dobrih predstava. Uz ove nadarene lutkare došli smo do kraja još jedne male školske lige. Budite nam dobri, uživajte u mjesecu zaljubljenih, a mi se vidimo ponovo za tjedan dana u osnovnoj školi Vukomerec. Do tada, bok!